kojeg bi mu zavod odobrio. Za ostatak od oko 25.000 kuna Danijel se još bori. Jasminku najviše boli što zavod nema sluha ne samo za nju, nego i za druge bolesnike koji bi se, da mogu dobiti lijek, barem privremeno oporavili. HZO govori da će sa krajem tekuće godine povećati sredstva bolnica ukoliko se vidi da su troškovi veći. Međutim, ja znam da su prozvali bolnicu Fran Mihaljevac da krajem na jesen da previše je rastrošna i da ne smije više toliko liječiti bolesnike. Po nekim istraživanjima hepatitis C u sljedećih će nekoliko godina pobiti više ljudi nego što je to slučaj sa SIDom. Tatjana Rejić kao predsjednica udruge zalaže se da ministarstvo shvati kakav je to ozbiljan problem. Mislimo da će hepatitis C kroz nekakvih narednih 3 do 5 godina možda izroniti kao jedan javnozdravstveni problem broj 1 i zbog toga su naša nastojanja kao udruge pacijenata da se načini liječenja, odnosno lijekovi koji se upotrebljavaju u liječenju izjednače sa nekakvim standardima koji su u Europi. A to znači da se svim oboljelima odobrava taj znatno učinkovitiji, lakše podnošljiviji pegilirani interferon. Danijel je gotovo izliječen čovjek, redovno odlazi na posao i hvali se kako nikada nije izostao s radnog mjesta. Sve to zahvaljujući učinkovitom lijeku. A sad sam bio u Zagrebu, valja krv u 9. mjesec. Bilo mi je negativno. Sad moram opet za godinu dana, još jedan po, ako mi bude negativno, da je kako gotovo to izliječeno. Jasminka se okrenula alternativnoj medicini i trenutno se bolje osjeća. Ipak se nada da će joj HZZO pružiti još jednu šansu i odobriti joj učinkovitiji interferon, kojeg u susjednoj Sloveniji dobivaju svi zaraženi hepatitisom C. Rahela Vuković, Latinica. To je meni trebao taj team building. Ajde, novi, skaži se malo. Recite, šefe. Ojačajte svoj tim i uključite u njega do 9 zaposlenika. I dalje razgovarajte unutar tvrtke i prema odabranom favorit broju za 0 kuna po minuti. Iskoristite i promotivnu ponudu mobilnih uređaja. Dođite na najbliže T-Mobile prodajno mjesto. Opcija Team. T-Mobile. A sad jedno vrlo praktično pitanje doktore Ostojiću i kolegice Diklić. Dakle, dok taj HZZO to sve ne odobri što treba odobriti, dok se ne stvori taj sustav koji će biti idealan ovako kako ga mi sad zamišljamo i u kojem će biti svi zadovoljeni, što da ljudi rade? Izvolite, vi ste stručnjak, najbolje da objasnite interferon što je. Pa da, evo, teško pitanje, apsolutno teško pitanje, ali evo ja sam gastroenterolog i odmah da kažem sadašnji ministar Ljubičić je gastroenterolog internist kao i ja, tako da će on zasigurno vrlo brzo moći znanstveno, stručno pokušati pomoći našim građanima. Hepatitis C je Svjetska zdravstvena organizacija proglasila problemom broj 1 i ovu godinu je proglasila borbom protiv hepatitisa C. Od hepatitisa B boluje oko 300 milijuna ljudi, a od hepatitisa C 200 milijuna ljudi. Drugim riječima, pola milijarde ljudi širom svijeta ima ili B ili C hepatitis, prema na svu sreću svega 40 milijuna ljudi koji imaju AIDS. Drugim riječima, u milenijskim ciljevima i UN i Svjetska zdravstvena su proglasili hepatitis C opasnošću i bolešću broj 1. Ali naglašavam, kod nas je, evo na svu sreću, gastroenterolog ministar Ljubičić i ostavimo administraciji. Ja kao liječnik, kao gastroenterolog koji radim u KBC-u se jasno moram pridržavati naputka HZZO-a, naputka svoje bolnice i naputka Ministarstva zdravstva i tako prenosim svojim pacijentima.
Kolegice Diklić, dakle što da radimo mi dok se sve to izregulira? Ovo je sjajan primjer kada se struka zalaže da razbije te administrativne barijere, u međuvremenu se one moraju poštovati. Naša je zadaća da poštujemo zakonske okvire u kojima se nalazimo. Međutim, ne treba gubiti vjeru i snagu. Ovo je fascinantno kako ovdje svi nazočni u studiju imaju žarku želju da nešto promijene i mislim da je to dobro. Struka dakle kaže, možemo taj pegilirani interferon, ako je Slovenija kaže da može, pa mi ne smijemo štedjeti na ljudima kojima je to najpotrebnije. Ako je to jedna velika opasnost u svijetu, dakle i kod nas, onda više mislim da tu nema se što razmišljati. Jednostavno treba slušati struku, ali vrlo često medicina voli govoriti koji je cost benefit nečega. 90% ljudi ne zna što je cost benefit, što je isplativost nečega. Pa valjda treba najprije nešto vidjeti koliko imamo novca, s čime raspolažemo i da dobijemo najbolje rezultate sa onim što imamo. Prema tome, to je cost benefit. Vidjeti isplativost nečega, a ne rasipati novac na sporedne stvari, a ne usmjeravati ga na ono što je najpotrebnije rješavati dugoročno i pružiti potporu tim ljudima. Da.